što me motiviralo? Pa prijatelji su me pozvali i mislio sam da je to super ideja. Pogotovo za studente koji imaju sad ispite pa da se malo opuste uz Lego kockice. Bilo je dosta edukativno, jer smo mi s filozofskog studenta koji smo došli tu danas, pa smo malo i naučili nešto o ekonomskoj situaciji u Hrvatskoj. Jer eto, na zabavan način učimo, tako kroz Lego kockice smo imali prilike naučiti nešto o gospodarstvu u Hrvatskoj, čak i za one koji nisu studenti ekonomskog fakulteta, pa svaka čast financijskom klubu, Biznodu i svima koji su sudjelovali u ovom projektu. Meni je bilo čast, eto, biti dijelom. Hvala. Ja sam Teja Logožar iz financijskog kluba, predsjednica. I ovo je samo jedan u nizu od projekata, zajedničkih projekata sa Biznodom i financijskom klubu. Kroz ovo slaganje smo svi studenti naučili na jedan drugačiji način kako iz nestrukturiranih podataka dobiti nekakve pametne podatke, odnosno informacije koje možemo dalje Bok, ja sam Marin Stipković iz kluba obožavatelja kockica Kockice i evo danas smo ovdje složili jednu specifičnu skulpturu od preko 30.000 dijelova i u tome nam je pomoglo oko 50 studenata. To je jedan poseban projekt kakav još nismo radili prije jer smo prebacivali konkretne podatke u Lego kockice i u jako kratkom vremenu jako puno ljudi je sudjelovalo na tom projektu. Projekt izgradnje skulpture Datachronomics predstavlja zapravo ono što mi u Biznodu radimo na dnevnoj bazi. Svaka Lego kockica je zapravo jedan pojedinačni podatak koji nakon procesa sortiranja, provjera i analize postaje informacija. Drugim riječima, mi u Biznodu pretvaramo big data u smart data, a skulptura koju smo danas izgradili, skulptura Datachronomics, pokazuje 5 ključnih ekonomskih pokazatelja u razdoblju od 2010. do 2015. godine, koja je rađena na temelju podataka iz Biznodove baze. Također, evo, za dizajn je zaslužan Matija Požar, ovlašteni suradnik Lego grupe. Proces su nadzirali dečki iz kluba Kockice, dok su studenti iz financijskog kluba sve podatke analizirali i interpretirali.